Manifestacijom Wine and Gourmet Day koju je organizirala lokalna turistička zajednica, 18. lipnja je u općini Sveta Nedelja službeno označen početak nove turističke sezone. Općina Sveta Nedelja je malena općina, ali prepoznatljiva po vinarima i agroturizmima, tako da smo došli na ideju 2020. na inicijativu Upravnog odjela za turizam da napravimo jednu manifestaciju kamo bimo promovirali naše vinare. Općina Sveta Nedelja, tu smo na jednom razmeđu između onih morskih općina i gradova i one središnje Istre, tako da imamo taj spoj mora i unutrašnjosti Istre i ovdje na ovom lijepom predivnom krajoliku kao na jednom gotovo platou imamo puno vinara i tu se sve više i više promoviramo kao jedna enogastronomska destinacija. Tako da smo već i prošle godine uključili i agroturizme, jer jedina smo općina koja ima na svojem području 3 agroturizma i to prepoznatljiva u cijeloj Istri. Agroturizmi Cerovac, Giovanna Allegra i Castel Pineta po cijeni od 130 kuna ponudili su svojim gostima autohtona jela i ukusne istarske specijalitete. Naša prva stanica bio je agroturizam Cerovac u Eržišću, kojeg u kršovitom kraju vodi obitelj Načinović. Pripremili su za ovu prigodu istarski pijat, fuži sa žgvacetom od kokoške i domaći kruh. Priprema se kod nas ova istarska hrana, znači sve što smo poslužili je sezonski i sve je domaće i naše, osim nekih sitnica bez kojih se ne može napraviti jelovnik. Manifestacija kao manifestacija se ponavlja već drugu godinu i mislim da je to uspješno. Agroturizam Giovanna Allegra u Šumberu smješten je u gorenjem kraju u Šumberu u okruženju lijepih kuća za odmor, a i sam ima 2 za 17 osoba. Ponudio je ministron od ječma i svježeg proljetnog povrća, zeleno-žute njoke sa žgocetom od teličjeg i janjećeg mesa, te kao desert labinske krafe. Manifestacija je super. Evo i danas je lijepi dan, imamo lijepi broj posjetitelja, sve ukupno 30 danas. Pripremili smo opet nešto tradicionalno, sa vremenom kao sa štajunom. Ja to uvijek volim da mi bude u skladu sa vremenom, da ne kuhamo nešto što je zimi, ljeti. I to mi je baš drogo da se malo vraća ta zaboravljena hrana. Agroturizam Castel Pineta na zapadu Labinštine u Svetom Martinu s ponosom se diči svojom poviješću i nekadašnjim vlasnicima plemićkoj obitelji Lazarini. Cijeli je kompleks zaštićeni spomenik kulture, a ime je dobio po obližnjoj borovoj šumi. U sklopu agroturizma nalazi se 7 udobnih apartmana za 20 osoba i vinski podrum. Gostima je ponudio hladnu platu, lazanje sa šugom od kozlića i domaći sladoled od smokve. Sezona je dobro krenula i zahvaljujući ovoj akciji. Treba samo redovito to održavati. Ja mislim da je to pravi potez za naprijed. Kod vinara Nedešćine prodavale su se čaše po cijeni od 50 kuna i sa tom istom kupljenom čašom koja je vrijedila za jednu osobu mogla su se degustirati vina svih vinara. Za veselu atmosferu kod vinara brinu se Frula Band. Ova uspješna manifestacija imala je i humanitarnu notu. Kod svih vinara i agroturizama nalazila se donacijska kutija kojom su se prikupljale donacije za humanitarnu akciju Svi za Davida, koju je organizirala udruga žena Sveta Nedelja Mendula Nedešćina. U Klapčićima su posjetitelji kušali vina Matiška Bojana Kiršića, praunuka Mate Kiršića, koji je nosio naziv Matiška, a poznat je po tome što je kao mornar na brodu Karpatija spašavao utopljenike sa Titanika. Njegovi nasljednici do 2016. su proizvodili rinfuzno vino, a zatim ga počeli buteljirati. Danas proizvode Malvaziju, Refošk i Roze. Ovo druženje za mene znači jako puno, upoznate nove ljude. Naši turisti okolnih općina i naše općine dođu nas posjetiti. Veselimo se, evo danas smo otvoreni 5 kao službeno pola noći. Ja se nadam da ćemo biti malo dalje u noći.
Imamo znači, našu malvaziju, tradicionalnu roze od terana i merlota, refošk i muškat žuti, slatki. I za drugu godinu trebalo bi biti još 2 etikete, teran i merlot. U vinskom podrumu Fuhtar, što je naziv obiteljskog nadimka, goste su dočekivali vlasnik Piero Licul i njegov otac Walter, ujedno predsjednik udruženja vinara i vinogradara Labinštine Trst. Posjetitelji su ovdje kušali malvaziju, teran, merlot, muškat žuti i rose, te posebno vino teran vruja, koje je odležalo pod morem u vruji Ike i morsku malvaziju. Ova manifestacija je, mislim da je pun pogodak što smo je pomaknuli u popodnevni i večernji termin. Pretoplo je da bi se cijeli dan pilo vino i degustiralo. Krenuli smo od 17 sati i oko 18 su počeli ljudi dolaziti. Stvarno posjećenost je jako dobra, zadovoljni smo i nadam se da će to postati jedna tradicija u Nedešćini i da ćemo se samo širiti i širiti. Mi imamo oko 2 hektara, nešto malo više vinograda. Planiramo proizvesti između 70 i 80 hektolitara vina. To ćemo puniti u otprilike 12.000 butelja. Najveći dio proizvodnje nam je malvazija istarska, tu smo na oko 60%. Ostatak radimo muškat žuti, teran, merlot i roze. Vina Romeo njeguju dugogodišnju obiteljsku tradiciju proizvodnje vina Romea Licula Fuhtara, koji je sam postao brend u ovim krajevima nakon što desetljećima obrađuje svoje vinograde. Danas posao sve više preuzimaju članovi obitelji, ćerka, unuke i zet Roberto Paliska, nekada nogometaš Rijeke, a danas trener Rudara. Svi su oni zajedno i složno u dobroj atmosferi posluživali goste na njihovom imanju u Nedešćini. Do duboko u noć, u veselom raspoloženju, pile su se istarske autohtone sorte, malvazija i teran, ali i ostale sorte, Chardonnay, muškat roze i Cabernet Sauvignon. Znači, grožđe je prvoklasno, ove godine očekujemo još bolji uroz nego lani. Samo nek se ovako nastavi. Manifestacija pun pogodak. Ja mislim da su svi nakon korone čekali neku zabavu, neko druženje i opuštanje. Za sad je sve super, tek smo krenuli, a već je kaos, tako da čeka nas još dugo u noć. Za nas to znači jako puno jer naravno ljudi probaju, kušaju naše proizvode, preporučuju drugima, naravno svi su oduševljeni, znači pun pogodak. Večeraska tu poli nas, poli Romea Fuhtara, Svete nedelje, lepa festa, mi je drago, puno ljudi je, neka se veselijo, neka pijeju, dogod recejo mačke vi. Ove godine, hvala Bogu, imamo grožđe vrhunsko, puno ga je, ali znate šta kako je stara poslovica? Da se broju vojnici kada vojska fini, kada prijava podrumu na putu biti ja zadovoljan.